vijestima pogledajte. Održano predavanje Baka na Kilimanđaru. Nov način isplate božićnica. Raspored priredbi za Svetog Nikolu. Može li se jedna umirovljenica iz Hrvatske popeti na vrh Kilimanđara? Potvrdan odgovor dobili smo na predavanju Hrvatskog planinarskog društva Zaprešić naslovljenom Baka na Kilimanđaru. Baka iz naslova je članica društva Vesna Tisaj, koja je govorila o svom pohodu na vrh najviše Afričke planine. Odlazak u Tanzaniju i svladavanje 5895 metara visokog vrha poduzela je s grupom planinara u organizaciji planinarskog kluba Horizont iz Velike Gorice u srpnju ove godine. Iako ima preko 60 ljeta, a tek prije 15 je počela planinariti, lako se odlučila na taj izvanredan pothvat. Kad idete s brega na breg i kad vidite da možete, ne znam, popesti na 1000, pa na 2, pa na 3, pa na 4, onda dobite želju da odete negdje dalje. Uspon od podnožja planine do vrha Uhuru trajao je 4 dana. Na putu se izmjenjuju različiti klimatski i vegetacijski uvjeti, od tropskih kišnih šuma preko krša i pustinskog pojasa do slavnih snježnih vrhova. Pa zapravo je strepnja kad idete gore, znate da 4 dana morate se penjati do 5895 metara i naravno nikad niste sigurni da li ćete imati problema sa visinskom bolešću. Velika hladnoća i rijedak zrak posljednja su i najteža prepreka. U Vesninoj grupi od 18 planinara, njih 14 je uspjelo doći do vrha. Svih 14 smo imali sreću da nismo imali toliko velikih problema i naravno kad smo se popeli na taj vrh, to je bila sreća bez granica. To je slikanje gore na tom vrhu iz svih strana sa svima, više bilo mlađih nego nas starijih. Ali evo, i bake se popnu na Kilimanđaru. Nakon silaska, planinari su proveli 2 dana na safariju, promatrajući tipičnu afričku floru i faunu. Našla se tu i neočekivana poveznica s domaćim podnebljem. Brojna žitna polja podsjetila su Vesnu na Zaprešić, a tek osvojene Kilimanđaro iznad njih, kao da poručuje našim sugrađanima da daleki planinski vrhunci i nisu tako daleko. Preporučila bi zapravo svim ljudima da pokušaju ići hodati i u brda, tu i oko Zagreba i oko Zaprešića ima ovaj prostor gdje se može lijepo šetati, nikad ne znaju, možda završe jednog dana nakon par godina i na Kilimanđaru. Božićnica za umirovljenike isplaćivat će se u poslovnici FINE u ulici Bana Jelačića 1A u razdoblju od 2. do 24. prosinca. Prilikom njenog preuzimanja obavezno je predočenje osobne iskaznice i zadnjeg odreska od mirovine. Preuzeti ju može i druga osoba uz predočenje ovih dokumenata umirovljenika čiju božićnicu preuzima te vlastite osobne iskaznice. Novi umirovljenici i oni koji ne budu na popisu za isplate mogu se javiti u prostorije gradske uprave Nova ulica 10 u razdoblju od 25. studenog do 17. prosinca. Nakon uvrštenja u dodatni popis, božićnicu će moći podići od 19. do 24. prosinca. U tom razdoblju isplatit će se božićnice i umirovljenicima s inozemnim mirovinama, ali na gradskoj blagajni. Sva djeca s prebivalištem na području grada Zaprešića do 10. godine, koja nisu uključena u redovni program dječjeg vrtića Maslačak ili Vrtuljak, te osnovnih škola Antun Augustinčić, Ljudevit Gaj ili Kupljenovo, pozivaju se na podjelu poklona i priredbu za blagdan Svetog Nikole. Raspored i mjesto održavanja priredbi oglašeni su na internetskoj stranici www.zapresic.hr. Ovog vikenda u Zaprešiću očekuju nas uzbudljivi sportski susreti. Domaće utakmice igraju Kuglači i košarkaški klub Fortuna, a mi vam nudimo kratku najavu. U subotu s početkom u 13 sati u Kuglani športskog rekreacijskog centra Zaprešić naši Kuglači dočekuju Zadar. Prošlotjednom 6-2 pobjedom protiv Kandida u Osijeku, Kuglači Zaprešića zadržali su prvu poziciju na tablici sa 100%-nim učinkom nakon 8 kola, no odmah iza njih nalazi se Zadar sa 7 pobjeda i jednim porazom. Od početka sezone svi ljubitelji kuglanja željno iščekuju ovaj susret čiji će pobjednik preuzeti ulogu glavnog favorita za naslov. Da li može Zadar pružiti ozbiljni otpor Zaprešiću na domaćem terenu? Na domaćem sigurno ne. Ali kroz ligu su izuzetno opasni, ako su imali jedan kiks u Osijeku, no međutim prošli su 2-3 nezgodna gostovanja koja nas još itekako čekaju. U svakom slučaju, ako planiramo napraviti i obraniti titulu, što sam ja uvjeren, Zadra moramo definitivno moramo pod svaku cijenu pobijediti.
Nakon slabog ulaska u sezonu, Fortuna je prošlog tjedna na gostovanju u Petrinji pružila sjajnu partiju i sladila dotad neporaženog domaćina s rezultatom 90:78. S omjerom od 2 pobjede i 3 poraza, naši košarkaši dočekuju Agrom Down, koji u Zaprešić dolazi nakon 2 uzastopna poraza. Odlična prilika Fortuni za nastavak pobjedničkog niza. Susret je na rasporedu u subotu u 19 sati u dvorani Športskog rekreacijskog centra. Budite i vi dio uzbudljivog sportskog vikenda i podržite sportaše grada Zaprešića. Policijska postaja Zaprešić obavještava građane o mogućem skorom nastupanju zimskih uvjeta na cestama. U slučaju nastupanja zimskih uvjeta, kada na kolniku ima ugaženog snijega ili poledice, vozači su na vozilima dužni imati sve 4 zimske gume ili ljetne gume sa najmanjom dubinom šara gazećeg sloja od 4 mm sa pripremljenim lancima za postavljanje. U slučaju da se vozači sa vozilima koja nemaju takvu opremu zateknu na prometnicama, od strane službenika policije bit će isključeni iz prometa uz izdavanje obaveznog prekršajnog naloga. Udruga Rubikon 16. studenog organizirat će humanitarni nastup KUD-ova grada Zaprešića i okolnih općina. Naziv ove akcije je Djeca za djecu, a sav prihod namijenjen je opremanju sobe za senzornu integraciju djece s autizmom i drugim teškoćama u razvoju. Koncert će se održati u športskoj dvorani Srednje škole Ban Josip Jelačić uz nastup 9 KUD-ova. Nastup počinje u 18 sati, a cijena ulaznice je 20 kuna. Zagrebačka županija raspisala je natječaj za dodjelu bespovratnih potpora za troškove konzultantskih usluga pri izradi projekata za fondove EU. Natječaj je otvoren do 20. studenog 2013. godine. Od 15.10.2013. godine do 24.6.2014. gradska knjižnica Ante Kovačić održavat će 2 puta tjedno besplatne radionice za informatičko i informacijsko opismenjavanje osoba treće životne dobi.